Kaže Abdullah ibn Abbas, i s ovim ću završiti večeras naše druženje, o griješniče. Ne budi, kaže, siguran da ćeš sigurno i dobro proći, da ćeš fino završiti. Kad god učiniš grijeh iza grijeha, znaj da je ovaj drugi put veći od onoga prvog puta. To što si bestidan za meleka pisara na desnoj i na lijevoj strani, ti je gore od grijeha kojeg si počinio. Kad se nasmiješ nakon što si počinio grijeh i veseo si, znaj da ti je taj smijeh veći grijeh od samog grijeha koji si počinio zbog toga što si, dakle, zanemario Allahovu kaznu. Kad se obraduješ, ako si nekoga, kaže, prešao ili neki grijeh počinio, pa u nas kaže, jesam ga odradio, jesam ga zafrkao, jesam mu kaj smjestio, nisi. Ti si sebe odradio, ti si sebe prešao, ti si sebe zafrkao, ti si sebi smjestio, a njemu nisi. Jer on će doći na sudnjem danu i to će mu biti šta? Način sapiranja od grijeha, a tebi na leđa i to i ono. I što si pomislio, što si rekao. Pa kaže, ako pomisliš, i to ti kaže, ta radost zbog toga što si počinio taj grijeh, veća, kaže samog grijeha. Ako pođeš da učiniš neki grijeh pa ne uspiješ, pa ti bude žao, to žaljenje ti je veći grijeh od samog grijeha koji nisi počinio, a mislio si da počiniš. I kaže, kad se prestrašiš vjetra na zavjesi, da te ko od stvorenja ne vidi, a ne pomisliš na Allaha, to ti kaže veći grijeh, jer tvoj fuad, tvoje srce treba da zatreperi od straha od Allaha.